Hvala Veri na ovom stvarno dobrom i detaljnom uvodu što je to socijalno poduzetništvo i na obrazlaganje tog koncepta. Sada bih dao riječ Teu Petričeviću koji bi možda mogao reći nešto više o konkretnim primjerima socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj, nekako nas provesti kroz spektar što se sve pokušavalo, što se to radi, koje su mogućnosti. Isto Okay. prezentacija je. Pa Ako ćeš mislim, ne složiti. znam zapravo, Ako želiš, probat ću ovo ili ono. možeš, Ne da. znam koliko bi vam možda bilo zanimljivo vidjeti nekakve primjere izvana ili dovoljno poznajete. Pa može dobro vidjeti, da. Hoćemo proći par primjera izvana, čisto da se možda podsjetite ili negdje mapirate kako to stvar funkcionira. Mislim, odvojit ću ono 20 minuta, je li to ok? Čisto da malo prođemo i vidimo kakva je to praksa, prvenstveno u Europi, Europskoj uniji, ali probat ću se više fokusirati zapravo i na primjere dobre prakse ovdje u regiji. S tim da kad govorimo zapravo o primjerima dobre prakse, ono što ću probati prezentirati nisu to primjeri dobre prakse društvenih poduzeća, društvenih poduzetnika, već je zapravo nekakve organizacije koje su u nekom tranzicijskom procesu. Dakle, ono što se cijelo vrijeme dešava u svijetu i u Europi je da organizacije civilnog društva, ovo što je Vera govorila, koji zapravo su nositelji cijelog ovog pokreta sektora, kroz tranzicijske procese, dakle kroz nekakve prihodovne djelatnosti, počinju razmišljati o poduzetničkim aktivnostima i postoje društvena poduzeća, s druge strane tradicionalna, profitno usmjerena, dakle poduzeća uz nekakvu primjenu načela društveno odgovornog poslovanja, dakle opet sve više se približavaju tom konceptu društvenog poduzetništva. Kad govorimo o primjerima dobre prakse dakle, u Europskoj uniji, odnosno Europi i u Hrvatskoj, brojke se jako, jako razlikuju. Zadnje istraživanje u 2013. godini je pokazalo da samo u Velikoj Britaniji je identificirano 688 tisuća društvenih poduzeća, dakle u Hrvatskoj mi baratamo nekakvim brojkama od 60-ak do eventualno 100-tinjak. Tu smo sa Ildom pokušavali zapravo raditi jedno istraživanje u sektoru zadrugarstva i probali tu identificirati koje poduzeća bi zadovoljavale nekakve ove kriterije, pošto zadružna načela sama po sebi se vrlo jasno održavaju u načelima kriterijima društvenog poduzetništva. No tu je stvarno ono što je i Vera govorila, pitanje definicije, pitanje kriterija, po čemu se to mjeri. Srbija primjerice izlazi sa brojkama od 1800 društvenih poduzeća u njihovoj zemlji, tako da ono, to je stvarno pitanje razumijevanja samog koncepta i o čem zapravo pričamo. Ja sam ovu malu prezentaciju zapravo podijelio po nekakvim segmentima, dakle Vera je prezentirala da u društvenom poduzetništvu imamo razne pojavne oblike, dakle razne pravne oblike organiziranja društvenih poduzetnika i s druge strane imamo stvarno veliki dijapazon djelovanja njihovoga, dakle oni funkcioniraju od područja kulture, turizma, preko građevine, dakle do različitih drugih djelatnosti. Mislim da bi bilo zanimljivo vidjeti ovaj nekakav presjek. Jedan od meni zanimljivijih primjera je definitivno Coin Street Community Builders, dakle društveno poduzeće koje je po svom obimu jedno od većih u Velikoj Britaniji. Dakle, smješteno u Londonu. Neću duboko ulaziti u svaki od primjera, mislim da možete možda dobiti prezentaciju kasnije pa detaljnije to istraživati, ali riječ je o poduzeću koje je prije 25 godina uselilo zapravo jedan ovaj mali napušteni kvart uz rijeku Temzu, preuzelo, ajmo reći, skvotiralo dobar dio tih zgrada. Kroz stambenu zadrugu su pokrenuli dakle, pitanje socijalnog stanovanja, uzeli kredit, adaptirali kompletnu infrastrukturu, opremili zapravo urede koje danas iznajmljuju i s druge strane u ovim tu dole zgradama imaju community center, dakle gdje su zapravo besplatne usluge za cijelu zajednicu, od vrtića, knjižnice i ostalih nekakvih ono, usluga koje su jako bitne u zajednici. Dakle, to je jedan od primjera koji se često navodi u literaturi i Velika Britanija vrlo često njih ističe kao dobar primjer organizirane zajednice, odnosno rješavanje problema u samoj zajednici. Riječ je o neprofitnom poduzeću, dakle, kompletnu dobit koju ostvare je od najma i drugih usluga koje pružaju jer investira u opet besplatne programe u svojoj zajednici. Jednako zanimljiv primjer iz Velike Britanije su i Velške vode, dakle, klasično komunalno poduzeće koje je prošlo ovu tranziciju koja se kod nas zapravo sad dešava, dakle,
pitanje javnih dobara, gdje je u Velikoj Britaniji voda, dakle, bila javno dobro, pa je nakon toga krenulo biti privatizacija, pa je nakon 3-4 godine lokalno stanovništvo zapravo shvatilo koliko se devastirao sav taj sustav vodoopskrbe i onda su preuzeli stvar u svoje ruke i komunalno poduzeće je danas u vlasništvu zapravo lokalne zajednice. Dakle, oni su ti koji odlučuju o investicijskim projektima, o razvojnim projektima, o cijeni vode. I to je zapravo jedan dobar primjer opet organiziranja zajednice s ciljem rješavanja ono konkretnih potreba ili problema koje imaju u lokalnoj zajednici. Zanimljivo bi stvarno bilo otići na njihove web stranice, koje su po meni ono jedne od najviše user-friendly stranice koje sam tu vidio, dakle vrlo direktno i kroz interaktivne procese možete komunicirati sa njima, bilo ste građani, bilo ste poduzeće i tu se stvarno ono održava taj duh zajednice nekakav. Etička društvena poduzeća, dakle, jako ih je puno zapravo u cijeloj Europi. The Cooperative Group je jedno od najvećih, opet u Velikoj Britaniji, 6 milijuna članova. Dakle, ono nešto je nama jako teško zasvatiti da 6 milijuna članova može imati demokratske procese odlučivanja. Nama je jako teško zapravo imati organizaciju sa 10-15 ljudi uključenih da možemo ono funkcionirati negdje. Nije na taj način, ali evo, ima i takvih primjera. Cooperative Group je prvenstveno potrošačka zadruga, dakle, imaju lanac prehrambenih trgovina, imaju od nedavno ono i benzinske crpke, dakle, i banku i financijske, dakle, usluge nude. Ono po čemu je zapravo ovaj segment vrlo bitan je što je opet zapravo bio pokrenut od strane same zajednice. Sjedno smo o tome dosta puta pričali, dakle, pitanje potrošačke zadruge ovdje u regiji. Nažalost, mi smo jedna od rijetkih zemalja, odnosno sve ove zemlje iz XU, to je zapravo područje koje nema registriranih potrošačkih zadruga, dakle, gdje se pojedinci nisu ukupili s ciljem da na neki način smanje svoje životne troškove, s druge strane da se povežu i da na taj način prosperiraju u životu, dok ono, odemo u Mađarsku ili Rumunjsku ili Bugarsku, dakle, u zemlje koje općenito smatramo negdje da su na razini nižeg ekonomskog razvoja, imaju puno, puno boljih primjera. Primjerice u Mađarskoj, zaboravio sam točno kako ime na mađarskom je nazivali, oni su isto ukupili skoro 2 milijuna članova u kooperativu. Nedavno smo bili u Danskoj i Švedskoj i isto pričali i vidjeli fenomenalne primjere, dakle, u Finskoj, Švedskoj, Danskoj, potrošačkih kooperativa koji okupljaju tako veliki broj članova. Mislim, oni koji ne znaju, potrošačka zadruga vrlo je jednostavan koncept. Nas ovdje 30-ak, ukupi se, dogovori se da osnujemo organizaciju putem koje ćemo direktno od proizvođača dobavljati proizvode koje inače koristimo, bilo da je to hrana, bilo nekakve druge namirnice, odjeća, i u tom direktnom odnosu sa proizvođačima zapravo njima pomažemo u planiranju proizvodnje, s druge strane dogovaramo cijene koje su nama pokazale praksa u EU, dakle, 30-40% jeftinije, čime smanjujemo svoje životne nekakve troškove, s druge strane mi smo vlasnici upravo te organizacije i maržu koju se mi stavimo je zapravo nekakva, ajmo reći, dobit koja će se ostvariti na kraju godine, i potrošačke zadruge prvenstveno imaju u svijetu, pogotovo u Americi, ali u zapadnoj Europi, koncept da se ta dobit raspodjeljuje samim članovima. Dakle, em što jeftinije prođemo 30%, još ćemo nešto i zaraditi eventualno nekakvoj dividendi, i ok, nema u zadrugama dividende, dakle, u udjelu u dobiti. Takav jednostavan koncept jednostavno kod nas u ovim krajevima nije zaživio. Dakle, ok, pitanje je zapravo kulture, tradicije, ali mislim da bi to stvarno mogli neke pomake napraviti. Vezano za rješavanje različitih socijalnih problema, Big Issue je zapravo vrlo prepoznat, globalno prepoznat časopis koji ima jednostavan model. Dakle, to nije društveno poduzeće, ali je jedan primjer organizacije koji uvelike doprinosi rješavanju socijalnih problema i kroz vrijeme bi definitivno mogao biti prepoznat kao takav. Dakle, riječ je o časopisu gdje sadržaj stvaraju same beskućnice prodaju, vrlo sličan koncept je ulične svjetljike kod nas u Hrvatskoj, samo što ima malo drugačiju zapravo pozadinu od kud je cijela ta priča krenula. Ne? Radnička društvena poduzeća, John Lewis Partnership iz Velike Britanije, jedno od najvećih, više od 80.000, dakle, partnera, odnosno zaposlenika, koji opet imaju sve ove kriterije zadovoljene koje je Vera govorila, dakle, demokratski procesi odlučivanja, ograničena raspodjela dobiti, održivi razvoj lokalne zajednice. Kod njih je stvarno zanimljivo, mislim, bilo je, pretpostavljam, velika većina vas u Velikoj Britaniji, u Londonu, i
zanimljivo je doći do njih i kada ono blagajnica ima finu značkicu, ono you are served by owner, dakle poslužio vas je vlasnik u jednoj velikoj ogromnoj robnoj kući, to je njihova zapravo djelatnost. Ne? Suma Whole Foods je također jedan primjer koji se često navodi i sve više se pojavljuje u literaturi kao jedan od održivih modela organiziranja društvenih poduzeća. Riječ je o kooperativi, dakle zadruzi koja trenutno ima negdje 150 zaposlenih ljudi, a njihova specifičnost je zapravo po tome što su jedna od rijetkih, ako ne i jedna od 10 koliko ja znam, organizacija u svijetu koje imaju dva zapravo principa. Prvi princip je da svi zaposlenici imaju jednake plaće, dakle bez obzira na kojoj poziciji se nalaziš u organizaciji, a plaća je jednaka, a to je zapravo moguće ostvariti zbog rotacijskog sustava funkcija koje oni imaju, dakle u bilo kojem trenutku, nešto ti je nestalo, u bilo kojem trenutku vi ako se osjećate ok, dakle ako imate iskustvo, znanje i ako to za ostali zaposlenici su prepoznali, taj potencijal na vama, možete promijeniti funkciju. Dakle, dva tjedna možete biti direktor marketinga, nakon toga možete biti vozač kamiona, nakon toga voziti veličar u skladištu, dakle kako god se osjećate, možete funkcionirati. I to se pokazalo kao vrlo održiv, dakle, ekonomski upravljač management sustav, jer kad god neko ode na bolovanje, u mirovinu ili tako dalje, uvijek ga ima neko za nadomjestiti jer zna obavljati te poslove u tom poduzeću. Svi hoće biti direktno. Naravno da oni to planski rade, tako da imaju mjesečne planove rotacije u poduzeću i stvarno sustav super funkcionira. Mislim, to ne treba naglašavati, naravno imaju 13. plaću, imaju 66% plaća veće od prosjeka u Velikoj Britaniji, dakle to su sve nekakvi, ono, ajmo reći, dodane vrijednosti, benefiti i takvih sustava. Vezano uz fair trade, dakle, Divine Chocolate je jako prepoznat primjer u cijelome svijetu, distribuiraju se, ja mislim, više od 100 zemalja svijeta. Ono po čemu su oni zapravo specifični, evo imat ćemo primjer vrlo sličan iz Križevaca, pa ćemo vidjeti do kuće se ta priča razviti, specifično je po tome što su oni već u samom procesu osnivanja željeli svojim dobavljačima, dakle dobavljače, uključiti u razvoj same organizacije. 45% zapravo dionica u tom poduzeću drže lokalni poljoprivrednici, proizvođači iz Gane koji su kupljeni u KUKU kooperativu i time su zapravo automatski dali pravo onima koji proizvode da sami definiraju uvjete po kojima će proizvoditi, da sami definiraju cijenu po kojoj će otkupljivati sama organizacija iz Velike Britanije, njihove sirovine i s druge strane imaju priliku sudjelovati u procesima odlučivanja raspodjele dobiti, dakle uvijek negdje što sam uspio izvući na internetu, veliki dio zapravo dobiti se vraća u Ganu za projekte lokalne zajednice, dakle školstvo, zdravstvo i ostale probleme, zapravo problematične područje koje oni imaju. Za Mondragon mislim da ste svi čuli, dakle konzorcij kooperativa iz Španjolske, Baskija, sve češće se uz njih stavlja ovaj pridjev mijenjaju svijet. Dakle, velike konzorcije koje kupila 256 ili 257 po zadnjim izjavama kooperativa koje stvarno rade u različitim područjima. Dakle, njihova je specifičnost opet što su jedan veliki organizacijski sustav, više od 80.000 opet zaposlenika, koje opet savršeno primjenjuju sve ove principe i načela društvenog poduzetništva. Za njih se često zna reći da su država u državi, dakle i zbog veličine, ali zapravo i zaokruženosti cijelog sustava koji oni imaju, dakle od vrtića, škola pa do univerziteta, pa s druge strane od razvojnih centara, istraživačkih centara do ono lanaca prehrambenih trgovina, pa opet do industrije gdje prvenstveno su jako prepoznati u biciklističkoj proizvodnji bicikla i drugim nekakvim područjima. Dakle, Humanity at Work je zapravo njihovo ono klasični slogan koji cijelo vrijeme koriste i to je nešto što se definitivno odražava u njihovom poslovanju. E sad, oni isto imaju tu probleme, dakle, kako su krenuli mijenjati svijet, tako su počeli preuzimati, odnosno ulaziti u procese restrukturiranja poduzeća Kanada, SAD, čak i Kina i tu zapravo sad imaju velikih problema u kontekstu upravljanja
samoupravljanja, jer je riječ o drugačijim kulturama, o drugačijim tranzicijama, o drugačijim društvenim procesima. I pitanje je, dakle, cijela javnost sad zapravo promatra kako će taj tranzicijski njihov proces širenja na druge kontinente proteći i kako će zapravo razviti održivi model poslovanja. Barcelona, nogometni klub, možda Ilda može puno više o njima reći. Mislim, meni su bili prvenstveno zanimljivi zbog toga što su kooperativa, dakle što su zadruga i što su u ovom procesu restrukturiranja sportskih klubova koji se kod nas dešava. Dakle, imamo Hajduk, ne pratim baš nogomet, ali mislim da je Hajduk i Rijeka, koji su prošli taj proces, ali prolaze te procese, samo što su oni zapravo odabrali puno bolji pravni oblik, dakle zadrugu gdje se zna da svaki član ima jedan glas. Kod nas su odabrali dioničko društvo, gdje zapravo po zakonu o dioničkim društvima nemamo, odnosno imamo pravo glasa s obzirom na udjele koje imamo u tom poduzeću, i tu automatski negdje prestaje ono poveznica sa demokratskim procesima odlučivanja u organizaciji. Ali svakako ono dobar primjer za vidjeti kako će se ta cijela ta stvar razvijati. Dakle, Barcelona je veliki klub, tu se okreću veliki novci. Mislim da kooperativa zapravo govori o nekakvim godišnjim prometima na razini 400 milijuna eura. Velim, bit će zanimljivo vidjeti kako će se ta stvar razvijati, pa možda nešto mogu naučiti i naši sportski klubovi iz ovakvih procesa. Etičko bankarstvo, Goran tu i njegove kolege su sigurno puno, puno bolji u tome. Dakle, tu imamo na razini Europske unije, pa za negdje brojke govore 4200 etičkih banaka ili štedno-kreditnih zadruga, kreditnih unija, dakle nekakve financijske institucije koje počivaju na zadružnom na principima zadružnog poduzetništva. Ispričavam se. Dakle, tu su velike banke, primjerice Rabobanka, Nizozemska banka ima više od 50% stanovništva zapravo štedi, odnosno posluje putem banke. Dakle, to nisu male banke i zajednice, nego stvarno pravi i ogromni velike financijske organizacije koje nude TaylorMade, dakle instrumente koji su stvarno prilagođeni onima kojima su usmjereni. Banka Etika je nama najbliža, je li tako? Banka, dakle, iz Italije, koja nije jedina, dakle, u Italiji, prvenstveno zadružni sektor je tamo pokrenuo njihove financijske institucije. I uvijek kada se govori o društvenom poduzetništvu u bilo kojoj zemlji, u bilo kojoj fazi razvoja, uvijek se dotakne pitanje financiranja, dakle financiranje start-upova, financiranje likvidnosti. Vera je prezentirala neke probleme koje zapravo organizacije u Hrvatskoj imaju u tom segmentu, i jedino rješenje koje se uvijek pronalazi je, dakle, osnivanje financijske institucije koje će pratiti i podupirati takav razvoj. Prije smo govorili o Mondragonu, dakle, mislim da je njihova četvrta ili peta kooperativa koju su osnovali upravo bila opet banka Caja Laboral, koja ih je evo prati cijelokupni ovaj razvoj. Kod nas često se govori o Monperinu, dakle, jednoj priči iz općina Bale, koje je 2005. bili su lokalni izbori, udruga Monperin kroz nezavisnu listu ušla je u vijeće i krenuli su restrukturirati zapravo cijeli koncept razmišljanja ekonomskog razvoja općine. Osnovan je Monperin d.o.o. koji je zapravo trgovačko društvo svih stanovnika i prijatelja općine Bale. Dakle, 900 i nešto stanovnika koji imaju poslovnu sposobnost su vlasnici Monperina. Priča je zapravo meni zanimljiva negdje iz konteksta da je opet sama lokalna zajednica prepoznala konkretne probleme koje postoje u njoj. Dakle, prije 2005. godine dva kampa koja postoje na području općine bila su upravljena, odnosno data su koncesiju privatnom poduzetniku koji je poplaćivao, ja mislim, negdje na razini 500.000 kuna u općinski proračun. Oni su već u 2006. pa 2007. uspjeli udostručiti te iznose, dakle, kroz samo upravljanje javnim resursima koje su imali u općini, dakle, kroz poduzeća koje je u vlasništvu lokalne zajednice, uspjeli su im povećati općinski proračun. S druge strane, uspjeli su kroz dobit samog poduzeća ulagati u ekonomski razvoj, tako da danas u općini funkcionira i poljoprivredna zadruga, preuzeli su, koliko ja znam, i ostale neke komunalne funkcije, naplatu parkinga i svih ostalih stvari. Ok, primjer, dakle, ne bi ja rekao da možda to je negdje ono klasični primjer društvenog poduzeća, ali svakako primjer u Hrvatskoj koji bi trebalo istražiti ili možda vidjeti na koji način će se razvijati dalje. E sad, ovi nekakvi manji, naravno, u našoj regiji se uvijek dešavaju
pošto sam razvoj traje 3, 4, 5 godina, još to uvijek manje organizacije. U ruralnom razvoju mislim da je jako bitno spomenuti nekoliko organizacija, čisto da vam ono padne buba u uho i da možda kad krenete istraživati. Lička ženska zadruga koja je osnovana prošle, odnosno početkom ove godine i u Lici putem nevladne organizacije Cenzura Plus, kupila je nekoliko nevladnih udruženja, dakle udruga koje se bave nekakvim poduzetničkim djelatnostima, ali prvenstveno osnažuju, ekonomski osnažuju žene u tim lokalnim zajednicama. Lika je stvarno područje gdje je ono visoka razina nezaposlenosti, da ne govorimo o nekim drugim problemima koje imaju, i jedan ovakav model sigurno može pomoći razvoju lokalne zajednice. Ti modele su zapravo preslikani iz nekakvih uspješnih, ajmo reći, primjera iz zemalja u okruženju. Primjerice, Pamela je zadruga iz Prekmurja, dakle ovaj gornji dio Slovenije, koji funkcionira već nekoliko godina, zapošljavaju prvenstveno osobe s invaliditetom i druge marginalizirane žene, dakle žene u starijoj životnoj dobi, ali s druge strane rade sa jako puno žena koje rade u kući, dakle pomoću kućne radinosti, ostvaraju određene prihode, i oni su zapravo nekako organizacija koja cjelokupni taj ruralni razvoj drži negdje zajedno. Oni su, osim što su društveno poduzeće i zaposlitveni centar za zapošljavanje, regionalni centar za zapošljavanje, dakle na razini regije, i stvarno priča jako, jako dobro funkcionira. Neću ponavljati ovo da svako od tih poduzeća i primjera, dakle, zadovoljava sve ove kriterije. Sve naglasit ću kad to nije na taj način definirano. Bosanske rukotvorine, isto jedan jako zanimljivi primjer dakle, susjedne Bosne i Hercegovine. Poduzeće koje je pokrenuto prije 20 godina i koje danas okuplja više od 700 žena iz cijele Bosne i Hercegovine, koje opet na principu da odrađuju, odnosno proizvode nekakve proizvode kod kuće, ekonomski se osnažuju i na taj način ono zapravo jačaju svoju golu egzistenciju, jer u Bosni i Hercegovini nije baš tako bajna situacija kao što i kod nas. Uglavnom, poduzeće koje proizvodi, ja bih rekao, ekskluzivne odjevne predmete, modne dodatke i tapiseriju koja je temeljena na nekakvim tradicionalnim motivima. Mislim, njihovi proizvodi nisu toliko jeftini. Stvarno, ono, teško je naći neki komad ispod 30-40 eura, ali mislim da su svakako primjer koji vrlo jasno može pokazati kako kroz očuvanje tradicije, o čemu se jako puno govori u Hrvatskoj, i ekonomsko osnaživanje, dakle, ruralnih područja gdje nema toliko velikih potreba za direktnim zapošljavanjem punim radnom vremenom i dakle gomilanjem ono nekakvog troškova organizacije, stvar može funkcionirati, stvar može rasti. Oni imaju prodaju, dakle, na svim, manje više svim kontinentima, u buticima u New Yorku, Tokiju, Londonu, dakle, uspjeli su uspostaviti prodajnu mrežu da budu održivi, dakle, da mogu kontinuirano investirati u sam razvoj. Ovo je poduzeće od kojeg bi se moglo puno toga naučiti, dakle, po pitanju, recimo, same kvalitete, imaju 7 razina provjere kvalitete proizvoda, dakle, nešto čem naše organizacije koje ulaze u društveno poduzetništvo ne razmišljaju toliko, jer prvenstveno još uvijek u Hrvatskoj se igra na onu socijalnu notu, kao zapošljavamo osobe s invaliditetom, pa to je okej, pa će tu biti, ali razmišlja se naravno sve više i ovoj razini, dakle, kvalitete. Ekološka poljoprivreda, to je postao boom nekakav zadnje 2 godine u regiji, dakle, ima jako, jako puno organizacija koje su krenule tu raditi u svim zemljama. Mislim da ima jako dobrih primjera koji se mogu izvući iz Slovenije, tipa Zadruga Dobrina iz Maribora, koja trenutno kuplja 70 lokalnih poljoprivrednika. Vrlo sličan koncept funkcioniranja grupa solidarne razmjene koje je u Zagrebu, ja mislim da ih ima, koliko već sad? 4-5, tu negdje ih je 5, jel da? Dakle, planirana proizvodnja sa lokalnim poljoprivrednicima, lokalna samoopskrba, s tim da oni imaju u Sloveniji nekakve prednosti, jer su prošle godine usvojili zakon da 15% opskrbe u lokalnim vrtićima, u školstvu, u domovima za starije mora biti iz ekološke proizvodnje. Dakle, tu se otvorilo jedno veliko tržište zahvaljujući odredbi vlade.
I svi ovi tu drugi primjeri koji su nabrojani, neću da puno ulaziti u njih, dakle pokazuju jako veliki potencijal za replikaciju u druga geografska područja, ali i za sam rast, odnosno skaliranje. Ekomozaik je poduzeće koje djeluje u općini Šekovići u Bosni i Hercegovini, gdje kad su oni došli zapravo nezaposlenost je bila na razini 78%, nevjetno drža za postotak, ali tu je negdje bilo dakle, jako, jako visoki postotak. Uspjeli su dogovoriti sa općinom da dobijeno 20 godina korištenje prostor stare vojarne i 20 hektara zemljišta. Krenuli su sa proizvodnjom, sa ekološkom proizvodnjom, prvenstveno presadnica, nakon toga i klasičnom proizvodnjom i medarstvom. Zapošljavaju u sezoni nekih 60-ak žena, uz to imaju zaposlenih 15 medara i još nekoliko osoba koje tokom zime se brinu o cijelom poduzeću. Dakle, to je jedan konkretni primjer koji je imao jako veliki impakt u samoj zajednici. Naravno, tu su imali i dobru financijsku injekciju, USAID ih je podupro sa 2 milijuna dolara investicije u staklenike i to je jedan od reprezentativnih staklenika u regiji zapravo, ne? A u vlasništvu dakle, društvenog poduzeća. Bakino Kazanć je isto jedan super primjer, dakle, lokalne žene skužile da su najbolje u sadnji paprike, krenule su proizvoditi ajvar izvoze u Mađarsku, Rumunjsku dakle, i prodaju u Srbiji. Vrlo jedan sam koncept, međusobno se osnažuju i funkcioniraju dakle, kao kooperativa. Domaći vrt je nešto što mi sad pokrećemo lokalno, dakle željeli bi zapravo na neki način na tržište rada uključiti Rome koji su u Međimurju stvarno ono stavljeni na sam rub društva i vidjet ćemo zapravo kako ćemo uspjeti zaokrenuti cijelu tu priču. U prvoj godini, dakle u 2014. planiramo zaposliti 10 osoba koji će raditi na nekih 5 hektara poljoprivredne proizvodnje i polako razvijati voćarstvo kao segment poslovanja i još nekoliko osoba na sakupljanju ljekovitog bilja i preradi. I evo, vidjet ćemo kako će taj koncept uspjeti zaživjeti u jednoj, mislim, ne baš tolerantnoj sredini poput Međimurja. Ne? A mislim, koliko vidimo u zadnje vrijeme i Hrvatsku. Da je. Ekologija i zdravlje, za rodu ste čuli, proizvodnja platnenih pelena, 2007. godine krenuli, zahvaljujući potpori opet USAID-a. Udruga koja je osnovala krajem prošle godine DOO i koja stvarno je dobar primjer na koji način se može mjeriti nekakav utjecaj gledajući ova tri stupa koje smo prije govorili, dakle odnos prema okolišu, odnos prema društvu, odnosno utjecaj na društvo i pitanje ekonomskih nekakvih pokazatelja. Jedna vrlo slična organizacija, evo i Daj pelene iz Srbije, koja također želi evo, i polako širiti tržište i na Mađarsku. Dakle, ono što je evidentno u regiji, mala poduzeća koja se krenula sa proizvodnjom i radom posljednjih, ne znam, 2, 3, 4 godine, u ovih posljednjih godinu dana pokazuju taj interes i mogućnost, odnosno potencijal za skaliranjem, odnosno za razvojem, rastom i razvojem. Još par primjera do kraja, dakle pitanje recikliranja, gospodarenja otpadom i društvenog uključivanja. Humana Nova iz Čakovca, isto kooperativa koja zapošljava trenutno 16 osoba na puno radno vrijeme, dakle bave se sakupljanjem tekstilnog otpada, stare odjeće, kroz nekoliko faza sortiraju, izrađuju nove predmete, mislim da je ovo sa zadnje revije u Osijeku. Koja zapravo funkcionira bez ikakve potpore opet lokalne zajednice. Dakle, to je isto jedno vrlo, vrlo, vrlo karakterističan element kod nas u Hrvatske regije. Dakle, kad govorimo o razvoju društvenog poduzetništva, sve ove zapadna Europa i drugdje, imamo jako, jako veliki involvement, dakle, uključenje lokalne zajednice, prvenstveno jedinice lokalne samouprave u razvoju takvih društvenih poduzetničkih projekata. Kod nas, ono, em tu postoji nerazumijevanje, em niko zapravo ne vidi potencijal u rješavanju nekakvih društvenih ekoloških problema koji postoje u zajednicama i to zapravo će najviše stopirati cijelu ovu priču razvoja. Jednake stvari koje radi Humana Nova, krenule su raditi ženski centar Užice, dakle u Srbiji i tovarna tekstila u Sloveniji, ali Humana Nova je trenutno tu negdje najviše otišla u samom razvoju.
Evo, u Austriji celokupni zapravo sektor društvenih poduzeća u Austriji počiva na nekoliko pravilnika i uredbi koje je donio Zavod za zapošljavanje, i to temeljem mjera korištenja sredstava iz Europskog socijalnog fonda. Dakle, oni su definirali nekoliko mogućih segmenata djelovanja. Jedno od njih su Work Integration Social Enterprise, dakle društvena poduzeća za radnu integraciju, koje prvenstveno imaju samo svrhu uključivanja, privremenog uključivanja dugotrajno nezaposlenih na tržište rada, gdje zapravo kroz procese do edukacije, prekvalifikacije stječu nekako nova znanja i iskustva, i njihove rezultate su sve, po meni, stvarno fenomenalne. Dakle, posljednjih godina to je na razini više od 80% onih koji su bili uključeni u takve procese, nakon godinu ili dvije dana uključenja se zapošljavaju na otvorenom tržištu rada. Ban je primjer organizacije koja se bavi prvenstveno sakupljanjem, reciklažom, odnosno restauriranjem starog namještaja. U Gracu imaju dućan na 800 kvadrata, dakle kad se sljedeći put u Gracu odite, pogledate, stvarno ima zanimljivih stvari. I krenulo se iz vrlo bizarnog koncepta, zapravo su osnovali tvrtku za seljenje i već u prvim tjednima zapravo funkcioniranja su shvatili da svatko želi ostaviti nekakav komad, jer kad su se ucele neku drugu, nije im potreban. I cijela priča se razvila i sad ne djeluju zapravo samo na području Graca, nego i šire. Dakle, vrlo, vrlo su svi ovi jednostavni koncepti, samo je pitanje onog momenta kad će se neko uključiti i krenuti razvijati takve priče. EcoBag, pretpostavljam da ste čuli za njih iz Srbije, jako, jako medijski eksponirana priča, a koncept po meni je ono stvarno, stvarno fenomenalan. Dakle, oni proizvode torbe od PVC benera, dakle benera koji vise po zgradama, koji su veliki zapravo ekološki problem, više od 1000 godina treba za recikliranje PVC-a na odlagalištu. I Mike, koji je pokrenuo cijelu ovu inicijativu, je imao, ono, po meni, fenomenalno taj koncept, moment cijele te priče. Dakle, uočio je taj ekološki problem, identificirao velike tvrtke koje se oglašavaju na taj način, dakle tu govorimo o Coca-Cola, Erste banka i sve ove ostale, otišao od njih, prezentirao im zapravo problem ekološki koji imao, pitao ih za kakvo rješenje oni imaju tu, oprali su ruke, naravno, agencije za reklamiranje, to zbrinjavaju i tako dalje, ali kad im je objasnio zapravo koja je priča iza toga i kako to izgleda na deponiji, im je predložio model neka njemu u kooperativu zapravo besplatno daju taj materijal nakon što istekne reklamiranje, ali da za uzvrat zapravo kupuju proizvode koje on proizvode. Ne? I tu su zapravo stvorili tu nekakvu uzajemnu suradnju. On dobiva materijal, repromaterijal besplatan za proizvodnju, s druge strane velike tvrtke za svoje poslovne poklone, konferencije i ostalo otkupljuju, odnosno naručuju njihove proizvode. I evo, takav jedinstveni, ono, jednostavan model danas zapošljava 8 žena. Ne? Vezano uz radnu integraciju, Forever Young, opet Klagenfurt, Austrija, isto primjer društvenog poduzeća za radnu integraciju, sličan koncept, dakle i Banu, samo što oni imaju drugi segment, dakle zbrinjavanje elektroničkog otpada, imaju dogovoreno sa različitim servisima, trgovinom IT opreme i naravno sakupljaju od građanstva opremu, kroz procese edukacije uključuju zajedno sa mentorima osobe koje se educiraju za servisiranje, recikliranje elektroničkog otpada. Zanimljiv je isto koncept, dakle sve što proizvedu prodaju nevladinim organizacijama, neprofitnim organizacijama u Austriji, kojima je to jeftinija nabava, s druge strane zbrinjavanje onog velikog ekološkog problema, i kroz njih isto negdje ono 40-50 ljudi kontinuirano prolazi i razvija ovu priču. Evo, ovo je nešto što bi se dalo možda primijeniti u Hrvatskoj, koje zapravo dosta govori o tome na koji način funkcionira cijela priča, završit ću, evo, 2-3 slajda, može, cijela priča NGO, odnosno civilnog sektora. Erika Varga je osoba koja je dugo godina, 20 godina radila u nevladnoj organizaciji, prvenstveno su imali cilj integracija, dakle, Roma u Budimpešti. Budimpešta, znate kakvo je okruženje zapravo po pitanjima romske nacionalne manjine, i nakon 20 godina konferencija, letaka, ne znam čega, sve publikacije, zapravo shvatila da nisu napravili nikakav pomak, nego da je zapravo situacija puno, puno, puno gora. Ne? I prije 3 godine su odlučili na zatvaranje nevladne organizacije i otvaranje kooperative, gdje su zaposlili Romkinje koje su na procesima, dakle, šivanja. Oni vrlo slično kao bosanske rukotvorine proizvode
ekskluzivnu odjeću, temeljeno na romskim motivima. I evo, nedavno sam isto bio u Budimpešti, dakle, primijeti se, ljudi nose njihove mašnice za kosu, dakle, ta romska kultura se krenula integrirati u cjelokupno društvo. I Erika veli, ono, mislim, napravila sam puno više u 2 godine nego u ovih 20 godina. Cijelo vrijeme imaju ono revije po muzejima i svugdje. Nova TV je isto nedavno prenijela jednu od njihovih revija u Budimpešti. Dakle, jedan koncept koji pokazuje koliko zapravo se može poduzetništvo biti učinkovitije u rješavanju društvenih problema nego same organizacije civilnog društva i njihovi programi. Znači, moda ipak bi... Moda uvijek. Neos iz Osijeka, dakle, opet zadruga koja zapošljava bivše ovisnike. U centru Osijeka imaju autopraonu, 4-5 osoba je opet tu našlo zaposlenje. Mislim da su oni sad proširili svoje djelatnosti, održavanje zelenih površina, graviranje, digitalni tisak i ostalo. Dakle, njima je cilj prvenstveno njihove korisnike, dakle, korisnike udruge u rehabilitacijskim procesima uključiti na tržište rada. I opet jedan od primjera kako ta stvar može biti održiva, dakle, opet je reč o zadruzi, svim onim zadružnim načelima, demokratskim procesima i ostalo. Evo, ovo Urihu tu pokraj nije društveno poduzeće, naravno, to je ustanova koja je osnovana od strane grada Zagreba i Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje, ali može se identificirati kao nekakav potencijal u nekakvom tranzicijskom procesu. Dakle, oni zapošljavaju više od 500 osoba s invaliditetom trenutno u različitim djelatnostima, dakle, šivanje, tiskarske djelatnosti i sve ovo ostalo. Imaju par dućana u Zagrebu, ali tu vidimo na ovome primjeru koliko možda nije dobro što nemaju autonomiju djelovanja, dakle, što Bandić i ekipa zapravo odlučuju kako će oni poslovati, na koji način će poslovati, kako će se razvijati i tako dalje. Dakle, 500 osoba koje su pronašle zaposlenje zapravo mogu funkcionirati, imaju osiguranu nekakvu egzistenciju, ali pitanje, dakle, da li imaju taj moment ono donošenja bilo kakvih odluka ili bar sudjelovanja ili ono mogućnost predlaganja nečega u poduzeću. Prosti, što je s Retrocentrom? Je li on društveno? Retrocentar je vrlo sličan kao i BAN, dakle, po principu djelatnosti iz Austrije. Oni se bave, dakle, sakupljanjem to, ali oni su nevladna organizacija, odnosno i krenula je cijela inicijativa iz nevladne organizacije koja nije klasično poduzeće. Ne znam puno o njima, ali znam da korisnici nisu prvenstveno zadovoljni njihovim poslovanjem, ali uz dobro upravljanje, ja mislim da bi se to također jednako kao i Urihu moglo razviti u dobru priču. Dakle, u konceptu Uriha tu imamo veliki potencijal, to je 500 ljudi. Dakle, 500 ljudi koje može kroz proces restrukturiranja imati toliku moć, jer imaju svoju poziciju na tržištu i jednostavno mogu biti ono nositelji razvoja cijele ove priče u Hrvatskoj. Opet, socijalni problemi, neću njih, ulična svetih lica, ulica, dakle, bi išao iz UK-a, isti koncept, isti model. S tim da lice ulice su se stvarno sad razvili jako, jako dobro. Mislim da im je naklada negdje porasla, koliko je sad, 5000 komada u manje od ovih 2-3 godine koliko djeluju. Moramo znati da cijela ta priča, dakle, počiva bez ikakvih donacija, nego klasično ono, nastup na tržištu, prodaje oglasa i te priče, i mislim da to ima dobru budućnost. Radnička društvena poduzeća, evo, to je zadnji slajd. Dakle, ITAS Prvomajska, o kojima se dosta piše, u dosta priča, u procesu restrukturiranja 2005-2006. godine, uspjeli su se reorganizirati na način da danas samo upravljaju svojim poduzećem, iako još uvijek imaju problema i u prijenosu. Mislim da još nisu jedan dio imovine. Sad su uspjeli sve. Uspjeli su prenijeti cijelu imovinu. Tu se opet vidi taj moment podrške zajednice. Dakle, oni sigurno ne bi uspjeli da nisu imali u tom procesu restrukturiranja podršku zajednice, podršku obitelji, podršku lokalnih ljudi. I to je nešto što se zapravo treba razviti u svim zajednicama u Hrvatskoj da bi proces mogao ići dalje. I takvih sad restrukturiranih poduzeća koje postoje, društvene poduzeća, ima jako, jako puno, pogotovo u Sloveniji. Novi Les, isto drvna industrija, jedan primjer nove zadruge koja je u tom procesu restrukturirana, dakle, postavila se opet na noge i krenula dalje raditi. To ne znači da ITAS Prvomajska, dakle,
je super primjer da njima super funkcioniraju stvari, dakle ne, oni se evo sad već 7 godina bore i sa tržištem i bore i sa plaćama i likvidnošću i sa svime ostalima, ali s druge strane jako puno pažnje polažu na razvoj lokalne zajednice, dakle stipendiranje lokalnih učenika, ulaganje u lokalnu zajednicu, donacije i ostalo. Dakle ima tu jako dobrih nekakvih elemenata. Eto, na kraju da nije, ne bi bilo da nema ničeg u Hrvatskoj, dakle i u Hrvatskoj se polako pokreće cijela ta priča, no neću puno o svemu tome, to je pitanje trenutka kad će se više o tome pričati, ali čisto da se vidi logo. To je nešto. Eto, to je to. Hvala puno. Ništa, hvala te. Evo, sad smo stvarno vidjeli da svašta može biti socijalno poduzetništvo, zapravo bilo što može biti socijalno poduzetništvo ako se radi na taj način, ideja je jako puno. Možda je dobro evo, da sad čujemo od gospođe Jelić-Kiš kako se zapravo pokrene, kako nastane jedno takvo socijalno poduzeće, koji su motivi, kako se ljudi uopće dogovore, organiziraju i kako iz ničega nađe jedan evo, ovako lijep primjer o kojem onda možemo kasnije pričati. I fini primjer. Fini primjer prije svega. Hvala. Evo, hvala prvo udruzi Brid, hvala vama Gorane što ste me pozvali na ovu radionicu. Evo, dobro večer svima, ja vas sve lijepo pozdravljam. Ja sam Anita Jelić-Kiš i evo, mogu biti direktorica društvenog poduzeća, da se ispravim, stalno ovaj me vuče to socijalno, ali pokušavam se ispraviti jer sam svjesna da je svakako bolji izraz društvenog poduzeća Hedona, koje posluje u Križevcima. Pa evo ukratko kako je uopće došlo do toga i kako se osnovalo to jedno poduzeće.